ekipa Sur, pripremite se, imamo dojavu o potresu, magnitude 3,6 po Richteru, na sveučilišnoj bolnici treba izvaditi i pronaći igru nesreće. Dojava zaprimljena, ekipa će izaći. Ne pričaj, čujemo. Će vam se ukratko obratiti izaslanica gradonačelnika grada Zagreba, gospođa Renata Šimon, nakon čega će vatrogasni zapovjednik grada Zagreba za dobrovoljno vatrogastvo gospodin Ruga reći nešto više o vježbi. Hvala. Načelnika gospodina Tomislava Tomaševića, u ime gradskog ureda za mjesnu samoupravu, civilnu zaštitu i sigurnost, tvoje osobno ime, ja vas sve lijepo pozdravljam, a naročito pripadnike dobrovoljnih vatrogasnih društava, pripadnike civilne zaštite, Crveni križ, ako sam nekog zaboravila, oprostite, svi